U Beloj kući je u toku glasanje za najsamoživiju osobu, a kako je izbio opsti haos između Nece i Uroša, u ceo sukob umešala se i Zorica Marković. Jete Uroš, u tu tvoju maturu P, drao se Neca. Tom prilikom izbio je okršaj između Zorice i Nece, te su zadrugari drugari sprečili dalju eskalaciju. Nizale su se uvrede između ova dva zadrugara, a tenzija u beloj kući je nastavila da raste. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge za još vesti o zadrugarima. Pratite kanal Centar dešavanja